Ali ovo sluša gore. Pravko će riješiti sve. Ajde, vidimo. Ajde. Poginulih hrvatskih branitelja koji su potvrdili ono što je povijest ozakonila, da ništa nije svetije od žrtve koju vojnik daruje svojoj domovini. Položit ćemo vijence i zapaliti svijeće. Godinu na prostoru Novljanske i Novogradiške bojišnice, postrojbe operativne grupe postavljena upornom i aktivnom obranom, slamaju napadnu moć snaga 5. korpusa Banjelučkog, 16. proletarske motorizirane brigade, 12. partizanske brigade, 5. pješadijske brigade Kozaračke i 329. oklopne brigade iz Banja Luke. I oslobođeno je prvo naselje Bujevica. Poduzeta su operativna inicijativa i 29. listopada na današnji dan bojem za Trokut, Jazavicu i Vočaricu otpočinje prva napadna oslobodilačka operacija Hrvatske vojske pod kodnim nazivom Orkan 91 za oslobađanje Zapadne Slavonije. I bit ćemo godinama svakog ovog dana u mjesecu na Trokutu. Ovi stečci nisu ovdje da bi im se arhitektonski divili, nego da u svom formatu uskličnika trajno nas podsjećaju što nam je činiti. I kaže pjesma, ako vam je težak stijeg čestitosti, zataknite ga u zemlju gdje počivaju naše kosti, mi ćemo ga držati. Jednu činjenicu, a to je, hrvatski branitelji iz Domovinskog rata su najveći junaci u hrvatskoj povijesti. I kada to izgovorim, vidim pojedincima po mimici lica da se čude. A onda kada kažem da su hrvatski branitelji iz Domovinskog rata veći junaci i od bana Josipa Jelačića, i od Nikole Šubića Zrinskog, i od kralja Tomislava, i onda osjetim komešanje. I mnogi se vjerojatno pitaju što to ovaj govori.